Ljudi želi bi ostati živjeti u Zagrebu. Kao gradonačelnik poticat ću i informirati vlade, a mislim da sad ima dovoljno resursa da sami hrabro krenu u poduzetništvo, da ne čekaju da im netko nešto stvori. Jer poruka s ovog skupa je ništa nije nemoguće. Osnovne smjernice za mlade bit će poticanje privatnog poduzetništva, dakle, informiranje, sudjelovanje u njihovim aktivnostima kroz stvaranje velikog inkubatora za start-upove, ali i u socijalnom smislu pomaganje mladih obitelji u smislu stanogradnje, drugo, mladih obitelji u smislu osiguranja dovoljno dječjih vrtića, popodnevnog odmora, u školu. Dakle, sve je to program za mlade sa željom da mladi ostanu ovdje i žive. Mislim da je dovoljno. Mislim da je dovoljno vidjeti ovoliki broj mladih i time šaljemo jasnu poruku da idemo.